Prije 27 godina glumac Ivo Gregurević pokrenuo je filmski festival u svom rodnom gradu Orašju. Poznati dani hrvatskog filma nosi njegovo ime u čast i sjećanje na umjetnika koji nas je napustio prije 4 godine, a bez čije upornosti i volje ne bi bilo ni festivala. Jako velikom voljom svi snovi se mogu ostvariti. On je svoje prenio na Vrpcu, a ja u svoje Orašje. Izjavio je svojedobno Ivo, citirajući poznatog redatelja Spielberga. Svoje snove živio je pune 23 godine i uvjeren da će ova filmska priča uspješno trajati i nakon njega, prerano i neočekivano nas je napustio. A sve je počelo 90. godina prošlog stoljeća. Počelo je sa 95. dakle davno, i krenulo je, rekao bih, iz jednog apsurda, dakle, što je rat, pa kao njegova protuteža pojavila se ideja kulture. Sjećam se prije 27 godina kako smo nosili, vozili, švercali filmove s Plavom preko Save. Od te jedne male manifestacije vidite kako je prerasla u jednu veliku, značajnu manifestaciju. To je sad prešlo u jednu rutinu, jedino eto sad sebi dajemo malo na mašti, da to sve oplemenjujemo svaki puta na drugačiji način. Inače postoje neke stvari koje su standardne, a to je da najnovija filmska produkcija hrvatska se seli iz Pule u Orašje. Poseban i jednostavan, baš kakav je bio i Ivo. Ovaj je festival uvijek rado okupljao sve filmofile. S jedne strane glumce, jer nema crvenog tepiha, natjecateljskog programa ni neizvjesnosti, a s druge strane brojne poštovatelje Ive i njegovoga djela. Topla, opuštena atmosfera u kojoj se svi osjećaju dobro, događaje kojemu se mnogi vraćaju već 27 godina. Tu se okuplje, prikažu svoje filmove, druže se i to je prilika da se stvore neka možda i nova prijateljstva i odnos. Ja znam barem 2 filma koja su ovdje započeta unutar te komunikacije. Sjećanje na mog dragog prijatelja, na čovjeka koji je na jedan divan način kroz umjetnost spajao ljude bez obzira na vjeru, njihovo bilo koje opredjeljenje, i osjeti se da ga nema. Praznina, ali nekako i nevjerovanje da je otišao, i drago mi je da sve više vidim ljudi koji i dalje dolaze, i jedino što nas je malo spriječila bila korona, ali nikome neće spriječiti da ponovno dođemo u Orašje. Veliki Ivo, karizmatičan Ivo, ostavio je toliko užasno puno što kao glumac nama, našoj kulturi. Struka Gregurevića svrstava u rang svjetskog glumišta, a on je želio da ga uz filmske uloge pamte i po ovom festivalu. Mislim da je to najveća tekovina koju nam je Ivo ostavio, da kažem, u amanet, da čuvamo i da njegujemo onako nježno kao što je on to radio 23 godine. Kompletan njegov život zabilježen je u monografiji Ivo Gregurević, koja je svoje prvo predstavljanje imala upravo na ovogodišnjem festivalu. Njegov kolega i glumac Vedran Mlikota prihvatio se za njega ni malo lake emotivne zadaće, jer je baš o takvom projektu s Ivom razgovarao posljednjega dana njegovog života. Monografija ima otprilike oko 400 stranica, 387 stranica sa preko 500 fotografija iz kompletnog Ivinog života, dakle iz nešto privatnih fotografija, iz djetinjstva, iz mladosti, i preko 500 fotografija iz cjelokupne njegove filmske, kazališne i TV karijere. To je nevjerojatno koliko je on ljude nekako zadužio emocionalno svojom umjetnošću. Ne samo možda toliko umjetnošću koliko ih je zadužio kao čovjek. Veliki Ivo je i danas s nama. Njemu u čast svjedočimo o njegovoj umjetničkoj i ljudskoj veličini. Njemu u čast od 2019. godine na festivalu se dodjeljuje njegova statua izrađena u aluminiju, rad akademskog kipara Ante Jurkića, nagrada za doprinos u stvaranju hrvatskog filma. Impozantne Ivine statue otišle su ove godine u ruke redatelja Zrinka Ogreste i glumca Slavena Knezovića.